Učiniti liste čekanja, učiniti transparentnih i optimalno iskoristiti kadrovski potencijal kao i materijalno-tehničke elemente. I vjerujte mi, kad uzmemo sve ove četiri grupe elemenata koji su tu bitni, onda ćemo lako moći sagledati na županijskoj, regionalnoj i nacionalnoj razini što i kako raditi dalje. Naime, ukoliko se ustanovi da ponegdje nedostaje neki magnet ili uređaj za magnetsku rezonancu ili za linearni akcelerator, naša stremljena će biti usmjerena u tom smjeru. Ako pak s druge strane neko od ravnatelja uvidi i javi da je kadrovski loš, da mu treba neki specijalist, radiolog, možemo i to rješavati. Kada je bilo riječ o listama čekanja za ove radiološke pretrage i magneti, sve te koje se puno čekaju, isto tako još tada sam, dakle pred skoro desetak mjeseci, govorio da postoje brojne stručne kuće koje u svijetu i u Hrvatskoj nude očitavanje nalaza na daljinu. To nije optimalni model. Međutim, ako me pitate da li nekom omogućiti raniju pretragu ili eventualno manju kvalitetu, to mnogi tvrde da nema smanjene kvalitete putem online očitavanja, ja nisam u dvojbi. Sve da smanjimo liste čekanja, da taj jedan neugodni osjećaj svih nas skupa koji ćemo sutra biti u prilici tražiti nekakvu zdravstvenu uslugu, smanjimo. Jer potpuno jasno da takva informacija da se na nekakve pretrage čeka nekoliko mjeseci, da ne velim i godinu dana, nekog može prestrašiti za svoje zdravstveno stanje i to je potpuno opravdano. Zato i jesmo u 8. mjesecu krenuli sa ovim načinom rješavanja. Veseli me što prvi rezultati su vidljivi. Ono što je potpuno jasno, to sam rekao danas i ravnateljima, mi smo se danas sa njima, a bili su predstavnici KBC-a Split, KBC-a Rijeke, kliničke bolnice Dubrava, Merkur i opće bolnice Pula, danas smo se sastali prvi put. Ali isto tako, nakon određenih nepravilnosti koje smo uočili, želim da se sastanemo za mjesec i pol do dva, da vidimo rezultate. Tako da je to put kojim smo krenuli i vjerujem da ćemo istrajati na istom. Nemam čarobni štapić i potpuno je jasno da nećemo eliminirati u potpunosti liste čekanja, ali vjerujem da uređivanjem sustava, narudžbi, transparentnošću istih možemo znatno poboljšati, plus što radimo, a to je činjenica da nalazimo načina ne samo putem prioritetnog naručivanja, nego i nekih drugih modaliteta, na primjer onkološke uputnice, omogućiti našim najvulnerabilnijim skupinama da u čim kraćem vremenu zbave se ono što je potrebno u zdravstvenom sustavu. Da ne bih ja previše o svemu govorio, sad ću zamoliti svog državnog tajnika da kaže koju riječ, a mi vam ostali stojimo također na raspolaganju za daljnja pitanja. Hvala vam.